seminar u seriji Zapovjedi ljubavi, ali jeste u seriji Evanđelje ljubavi. Učiteljski materijali sa ovog seminara uzeti su iz knjižice broj 1 u Evanđelju ljubavi, a to je knjižica broj 7. Hvala ti Isus, to jest Evanđelje ljubavi 1, što je knjižica broj 7. Nešto starih objava i neke nove objave. Ova tema već jedno duže vrijeme zrije u mojoj duši. I kad se tema razvije, vidjet ćete da je nastavak onog što smo govorili sad u Zagrebu. Hvala te Isus. Kad smo govorili o tome da li čini dobra djela, da li dobra djela imaju vrijednost kad ih vršimo u prisili. Hvala te Isuse, to je koja je njihova vrijednost kad ih vršimo u prisili, a koja kad ih vršimo dobrovoljno. Isto važi i za naš dnevni posao. Hvala te Isuse. Gledajući i slušajući ljude oko sebe jedno poduže vrijeme, ja sam vidio da ne mali broj ljudi u našem krugu, znači bilo da se radi o ekipici, bilo da se radi o ljudima koji dolaze na ovo svjetlo, na seminare, imaju poveći problem što se tiče njihovih svjetovnih ili dnevnih obaveza ili zaposlenja u svijetu. Hvala te Isus. I ja bi njih svrstao u tri kategorije. Mi ćemo sve te tri grupe adresirati na ovom seminaru. Ja bih ovako smjestio. Oni koji ne žele raditi i koji imaju ideju koja doista nije realna kako bi oni mogli raditi u vinogradu Gospodnjem, a u stvari nisu za to kvalificirani. Onda ljude koji rade, hvala ti Isus, nemaju ideju da bi bili radnici u vinogradu, znači da ne bi radili. Kad kažem radnici u vinogradu, znači da bi samo radili u vinogradu, živjeli od evanđelja, kako Pavle to naziva u 1. Korinčanima 9.14. Ovi nemaju tu ideju, ali im je odlazak na posao, odlazak na robiju. Oni se svo vrijeme koje su na poslu muče, na prisilnom su radu, njima nije dobro. Ni ovima prvima nije dobro, čisto da znate. I onda treća grupa ljudi koji rade, žele raditi, nemaju nikakve ideje da bi bili radnici u vinogradu i hvala ti se živjeli od evanđelja. Ne muče se na svom poslu, ali im ne ide, ne uspijevaju, nisu blagoslovljene. Mi bi mogli reći da rade uzalud. Hvala te Isus. I volimo te Isus. Ja mislim da su to sve zanimljive teme, da ćete svi biti zadovoljni. A evo kako to obično biva, naš Isus je čudesan u svom djelovanju. I ja sam baš dobio jedno pismo koje je krasno, nedavno sam ga dobio, evo, dok sam tu u Vinkovcima, koje krasno odražava te sumnje i probleme s kojima se doista ne mali broj ljudi nosi, ja znam to jer sa njima pričam, pa onda neke gledam, pa onda slušam od drugih ljudi. Hvala ti Isuse. Ovo pismo odražava jedno takvo stanje koje mi ovim seminarom želimo, hvala ti Isuse, adresirati da bi ponudili rješenje. Dakle, kaže ovako: Lorice, neka se proslavi naš Isus. Dakle, uočimo da se ovdje ne radi o nekome koji je zlonamjeran. Jednostavno izražava svoje stanje i vidi se da je u muci. Mi tu muku želimo otkloniti, eto, to nam je namjera. A otklanjamo je tako da uđemo u božanski red. Kad čovjek živi u božanskom redu, bez obzira o čemu se radi u njegovom životu, onda ta muka prelazi u radost, što god da on radio. Pazi, Lorice, neka se proslavi naš Isus. Ja sam neke dijelove izdvojio da bi potvrdili ovo čemu govorimo u uvodnoj riječi. Danas sam na poslu skoro umrla duhovno. Na poslu, misli se u svijetu, skoro umrla duhovno. Ali eto, sad me podigao tvoj mail i usmjerio da ja jedino sebe pripremam za službu Isusu Kristu i paloj braći i sestrama. I jedino kad tako gledam i kad želim služiti, to jest pripremat se za službu, sam dobro. Dakle, radi se osobi koja radi,
a ima pogled na službu, i s obzirom da ima pogled na službu, nije dobro dok radi. Dakle, nije mali broj ljudi u ovom stanju. Ja izdvajam ovo jer imam, evo sad skoro je ovo stiglo, prije par dana. Ne želim ništa posebno nikome reći, nego samo izdvajamo suštinu problema, a mi ćemo se dotaknuti stvarno problema i ponudit ćemo rješenje. Jer ja sam vidio da samo istaknuti problema, ne ponuditi rješenje, ne koristi ničemu. Samo moram vidjeti što dalje. Dakle, ovo je muka svih takvih ljudi, ne vide što dalje. A evo, u objavi ćemo danas naučiti zbog čega ne vide što dalje. Zato što djeluju u odvojenosti od Boga i Oca, jer su van božanskog reda, pa nemaju upliv duha koji im daje jasno što dalje, bez obzira na situaciju u kojoj se nalaze. Jer mi kad smo u božanskom redu, u jedinstvu s Ocem, kad Duh Sveti Božji djeluje u nama, On nam jasno pokazuje što dalje. To je jedna od odlika života u božanskom redu. Zove se vodstvo, to je blagoslov. Na hebrejskom je to Jehova ili Jahve Ra, Gospod je moj pastir, ili On me vodi. Dakle, jedan od blagoslova života u Kristu Isusu je da nisi izgubljen na zemaljskoj stazi, da znaš točno gdje ideš i kako se do tamo stiže, i da po putu nisi sam. Pazi, samo moram vidjeti što dalje. Dakle, osoba izražava svoje stanje, kaže da umrla na poslu, je to duhovno, znači nije joj dobro, i sad mora vidjeti što dalje. Vidi da jedino kad ima pogled na služenju braći i sestrama, znači želi najbolje. To je pozitivno, ali to ne uspijeva smjeti. Je li ovo vama fascinantno da meni ovo stiže evo sad baš tijekom prije ovog seminara? Meni jeste. Samo moram vidjeti što dalje, hvala ti Isuse. Meni nikako nema smisla raditi 8 sati. Ovo je jedna od uobičajenih rečenica. Dakle, meni je ovo tipično stanje, zato sam ga izdvojio, a ništa posebno ne želim reći toj osobi, ništa posebnije nego svim drugim ljudima. Samo moram vidjeti što dalje. Meni nikako nema smisla raditi 8 sati, jer ljudi s kojima sam došla, jer ljudi s kojima sam su došli raditi, a ne slušati o Isusu. Kaže da nema smisla raditi, jer ljudi s kojima radi nisu došli slušati o Isusu, nego su došli raditi. Pa većina ljudi koji su došli raditi u ovom svijetu nisu došli slušati o Isusu, nego raditi. Ja mislim da jedno može u crkvi raditi, a da su ljudi, i to pitanje u kojoj crkvi, da ljudi koji su došli slušati o Isusu, jer ni tamo danas više nije takva situacija, da ljudi dođu i da slušaju o Isusu. Pazi, jedino ako mi Isus može pokazati neki poseban način, a evo Isus, ja vjerujem, ima uvijek neki poseban način, ali mislim da mi baš On govori u srcu da je to gubitak vremena. E sad, to je muka za ljude. Ja tu muku izdvajam, ona se pojavljuje relativno često. Ja muku uočim i ona ima razlog. Dakle, ljudi su u muci cijelo vrijeme kad rade nešto što ne žele. Kad misle dok to rade da je to gubitak vremena i da bi trebali biti na nekom drugom mjestu. Ja vjerujem da ste svi probali tu muku, to vam je živa muka. Hvala tebi Isuse. Zanimljivo, ali tako? Dakle, jedino ako mi Isus može pokazati neki poseban način, ali mislim da mi baš On govori o srcu da je to gubitak vremena. Nisu drugi ljudi gubitak, ali toliko bi se mogla osnažiti negdje. E sad, znači ne na tom poslu, nego negdje. Uvijek je to negdje. I sad ljudi imaju svoju ideju o svojoj službi. Uglavnom je to obmana. Uglavnom je to obmana, unatoč dobrim namjerama. Da li vi znate da vi možete imati dobre namjere, biti obmanuti i na kraju krivo završiti? Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Pazi, nisu drugi ljudi gubitak, ali toliko bi se mogla osnažiti negdje sa potrebitima gdje mogu otvoreno govoriti o Isusu i prakticirat ljubav. A ja 8 sati s metlom hodam. Pazi, evo ga. Želim dat otkaz i dat se u služenju. Dakle, ovo je relativno često. Jer ljudi doista, to ćemo adresirati na ovom seminaru, imaju krivu ideju o služenju koje je Isus Krist pripremio za njih na zemaljskoj stazi.
Dakle, ovo je često. Dakle, ovo meni odražava jedno često. Ja sam, ponavljam, nije ovo da ja promatram zadnjih mjesec dana ili od kad mi je došlo na srce da održim seminar. Evo, čuli ste kad smo i prošli put imali seminar u Vinkovcima. Jednom nakon predavanja spontano je došlo do ovog da sam ja održao mini propovijed i svi su se probudili. Je li tako bilo? Hvala ti Isuse, baš na ovu temu. I tad sam najavio da ću održati seminar na ovu temu. I evo tako se spontano dogodilo da je baš u Vinkovcima taj seminar. Želim, dakle to je žudnja srca, želim dati otkaz i dati se u služenje. Mama moja nema povjerenja u mene, pa ne znam što ću. Mogla bi na ulici završiti, jer me ona ne želi uzdržavati. Ovo je isto važan motiv. Hvala ti Isuse, mi ćemo njega adresirati odmah danas. Imamo riječ u Svetom pismu u svezi uzdržavanja vjernika. Hvala ti Isuse. Ovo ja sam ovo izdvojio kao važan motiv. Dakle, ključ broj jedan, znači tu je ključanica koju trebamo pogoditi i otključati problem. Pazi, kaže ovako: želim dati otkaz i dati se na služenje. Zašto? Jer mi se čini da ovdje gubim vrijeme. Kako? Dok radim u svijetu. Zašto? Jer bi trebala biti negdje gdje ljudi samo o Isusu govore i da ja mogu prakticirati ljubav. Ovo nije moje mjesto. Hvala tebi Isuse. Pazi, mama moja nema povjerenja u mene. To bi bila znači rodbena, ne mora biti mama, može biti tata, može biti bilo tko. Hvala ti Isuse. Pa ne znam što ću. Mogla bi na ulici završiti, jer me ona ne želi uzdržavati. A ima donekle pravo, jer sam imala prilike već dokazati se, a nisam uspjela do sad. Hoće li s ovim načinom razmišljanja? Kako? Radila sam skraćeno. Ovo ćemo isto adresirati. Broj 2, adresirat ćemo uzdržavanje vjernika. I onda ćemo skraćeno radno vrijeme isto adresirati. Tu ima jedan fina nijansa koju ja vidim da Isus želi kod ljudi naciljati. Hvala ti Isus. Vezano za okolnosti života, precizna jedna nijansa koju je lako uočiti kad vam se objasni, pa ću vam objasniti princip. Znači, uzdržavati skraćeno za jednu firmu, imala malu plaću, platila sam režije recimo sve, ali nisam dala u kuću ni tu ekipicu, ne znam, nek mi Isus pomogne. Pa evo, gledam u to da njoj Isus i svima ovakvima, ovo je pomoć, ponavljam, ovo je za pomoć. Ja nisam nekako napadački nastrojen, koji uvijek, čuli ste kako to obično biva kod mene, ja uočim problem, želim ga riješiti. Tu žudnju srca Isus susretne sa uplivom Duha Svetog, da mi jasnoću i rješenje, i ja onda to ljudima ponudim i ostavim im na slobodnu volju. Tako je i ovdje danas, to jest na ovom mini seminaru. Dobro, pazi, neka mi Isus pomogne. Ako završim na ulici, ne bi se trebala plašiti kad je On sa mnom. Da, ako je On s tobom. Ja sam i ovdje vidio da ljudi bivaju obmanuti. Oni nešto čine što nije unutar božanskog reda i onda misle da je Isus njima, no. Kako vrijeme ide, njima je sve gore, hvala ti Isus. No oni ustraju obmani da je Isus njima. Kad Isus s tobom, hvala ti Isus, onda si ti blagoslovljen. Mi ćemo govoriti o tom, evo danas imamo krasnu objavu, kad je Isus s tobom, kako se očituje njegov blagoslov. Hvala ti Isus i volimo te. Što je kad si u božanskom redu? Ti si kralj Isuse i volimo te Isuse. Dakle, ako završim na ulici, ne bi se trebala plašiti kad je On sa mnom. Ne želim ovisiti o mami, biti joj na teret, ali ja ne znam kako na poslu biti full aktivan. E, to ćemo adresirati ovdje. Ja ne znam, ovo je vapaj. Nije mi dobro. Ja ne znam, a želim. Dakle, njezine su namjere dobre. Ja bih htio da vi uočite da su njezine namjere dobre. Ja ne znam kako na poslu biti full aktivan. Hvala ti Isus. Uglavnom, stvarno sad bolje razmišljam i pripremat ću se da stvarno negdje radim za Isusa. Nije meni ispod časti metlu imat, nego ne možeš baš ljubit metlu. Jednostavno, premalo prilika za dat ljubav. Točnije, ima prilika i super je prakticiranje poradi raznih progona, ali to je ono, ili ćeš full napredovat u takvim uvjetima ili full nazadovat, pazi. A bolje je negdje gdje možeš otvoreno, piše gladno i jasno o Isusu, što ne,
Pa evo, odgovorit ćemo na to pitanje. Hvala ti, Isuse. Ovdje vidimo da osoba misli ili djelomično ima takvo uvjerenje da je svjedoče za Isusa, govori to Isusu. Mi svjedočimo za Isusa našim životom u svim okolnostima. Mi ćemo o tome govoriti ovdje. Ne samo riječima, nego i djelima. Sa našim stanjem, izražajem na licu, sa našim reakcijama na neljubav ljudi. Isuse, volimo te, evo neka me Isus razuvjeri ako on misli drugačije. Pa mi evo gledamo u to da ako Isus misli drugačije, da on nju razuvjeri. I sve ljude koji ovako i slično ovome misle, a ti Isuse nama budi od pomoći. Evo ja ti predajem, Isuse, ovaj seminar u ruke, Isuse. Predajem ti svoja usta, Isuse, neka moj jezik po psalmu 45.1 bude hitra pisaljka u ruci hitrog pisara, hvala ti Isuse, puna duha svetoga, tako da dotiče srca, da razotkriva ono što je u dušama neistinito, da, hvala ti Isuse, prosvjetljuje tamo gdje je tama, da pokazuje ja sam put i na koji način ispravno živjet na zemlji, da postignemo naš cilj u svim okolnostima, Isuse, u pomoć, Isuse. Isuse, bez tebe ne možemo, ali s tobom sasvim izvjesno. Po Filipljanima 4.13, doista što je ljudima nemoguće, Bogu je moguće. Po Marku 10.27, amen. U svrhu čega molim da spusti svoje anđele, služničke duhove, da siđu ovdje među nas i da surađuju sa mnom u ovoj molitvi i predavanju riječi i da djeluju na sve koji slušaju. O Isuse, ja im dajem potpuno odriješene ruke, a vi osobno ih pozovite i dozvolite im da utječu na vas kroz misli, kroz osjećaje srca, tako da riječ Božja nađe ulaz u vašu dušu i da vas osvijetli, oslobodi, preblagoslovi, zbog čega Otac izgovara svoju riječ. Isuse, hvala ti na riječi Božjoj, ovom svjetlu čiste istine, ali i anđelskoj pomoći. U ime Isusa Krista i po vlasti koju imam kao dijete Božje, po Mateju 16, 19 i 18, 18, svezu svakog zlog ili nečistog duha koji veže, plaći ili sputava bilo koga ovdje ili od onih koji slušaju, ja slamam moć tim duhovima, izgonim ih odavde i zabranjujem da se vrate i očituju tijekom cijelog predavanja, da se odvija nesmetan protok riječi Božje i da svi koji tu riječ primaju kao riječ Božju, a ne kao riječ ljudsku, budu blagoslovljeni, što ih hoće na licu mjesta, po prvim Solunjanima 2.13. Isuse, hvala ti. Amen. Dobro, dakle, ja bih htio adresirati ljude koji ne žele raditi, pri čemu ne želim reći da je osoba koja je dala ovo svjedočanstvo jedna od njih. Ja sam svjedočanstvo izdvojio jer je tipično, ali bi najprije htio izdvojiti ljude koji ne žele raditi, koji se od milja zovu ljeni, da vidimo gdje je u tome zlo i koju oni tešku sudbinu za sebe priprema, za sebe pripremaju i po čijim su utjecajni, što ljenost vuče za sobom, koja je jedan od sedam smrtnih grijeha, ne znam da li znate za to. Ljenost na engleskom sloth je jedan od sedam smrtnih grijeha, pa čitamo u drugim Solunjanima treće poglavlje stihovi 8-12, Pavle daje zapovijed crkvi u Solunu koju je podigao po riječi koja mu je dana odozgo po Duhu Svetome, po kojoj su primili spasenje i novorođenje, po 1. Petrovo 1:23-25, on njima daje zapovijed. Hvala tebi Isuse, volimo te Isuse, a uz to daje i svoj primjer. Dakle, govori onima koji su neuredni, cijela misao, hvala te Isuse. Hvala ti Isuse, od 6. stiha, ali mi ćemo samo onaj dio koji se tiče zaposlenja. Dakle, oni koji ne žele raditi, zvani ljeni, i koji onda nalaze razne duhovne izgovore za to, zbog čega su sebe postavili prepreku koju na taj način, hvala ti se, ne mogu premostiti. Misli se duhovnu prepreku i zato i ne napreduju. Pazi sad ovo. Kaže Pavle ovako, volimo te Isuse, ta sami znate, evo čitat ćemo od 7. stiha, ta sami znate kako nas treba nasljedovati. To znači imitirati. To znači kopirat, pazi. Nismo među vama živjeli neuredno, pazi. Niti smo čiji kruh besplatno jeli,
nego smo u trudu i naporu noću i danju radili da ne bismo opteretili koga od vas. Ovo je red Boži, ovo Duh Boži govori, ne neki Pavle, ovo je riječ Božja po Duhu Svetome. Dakle, na pitanje koje je ovdje postavljeno vezano za opterećivanje nekoga, hvala te Isuse, pismo jasno kaže da je to pogrešno. Hvala te Isuse. Iako ovo je važna zakonitost, vaš dnevni rad ne može podmiriti vaše potrebe, vi trebate raditi noću, to je božanski red, i sebe prehraniti. Iako vi to ne radite, van ste reda, ne surađujete sa božanskom providnošću u idealnim okolnostima za vaš život i duhovno nećete napredovati. Razlog za to je ljenost i iz toga proizlaze mnoga zla, o čemu evo u objavama koje slijede. Dakle, ako vi, hvala te Isuse, vašim dnevnim radom ne možete namiriti vaše potrebe i na teret ste nekome, trebate raditi noću. Apostol poziva crkvu da ga nasljeduje, zbog čega je dao svoj primjer, a dok brani svoje apostolstvo u 1. Korinčanima 9. poglavlje, cijelo 9. poglavlje govori o radu duhovnom na dušama i plaći koja je određena od Gospoda, jer tko evanđelje propovjeda živjeće od evanđelja, kaže ja se time nisam okoristio da vam budem primjer. Ponavljam, ovo je zakonitost. Nit smo čiji kruh besplatno jeli, to je mjerilo, nego smo u trudu i naporu noću i danju radili da ne bismo opteretili koga od vas. Što ako radim danju, a i dalje nemam dovoljno za svoje potrebe namire, onda trebaš raditi noću. Zašto? Jer to će probiti duha u tebi, tako ćeš napredovati, tu ćeš se probiti. Okolnosti su idealne za tebe da ostaneš u božanskom redu. Ovo vam je prva uputa, prva zakonitost. Ako tvoj dnevni rad ne može podmiriti tvoje potrebe, potrebe su tvoje, hvala te Isuse, nerealne, uglavnom služiš protivniku, stavio si se previše na sva leđa da bi služio gospodaru ovog svijeta, hvala tebe Isuse, i ne bi trebao nikoga opteretiti nego raditi noću ili smanjiti potrebe, ući u božanski red, trebalo bi ti jako malo. Hvala ti se, manje bi mogao raditi, više za duhovno, o čemu također danas. Nit smo čiji kruh besplatno jeli, nego smo u trudu i naporu noću i danju radili da ne bismo opteretili koga od vas. Ovo je kršćanin koji u Duhu Božjemu. Hvala te Isuse. Nešto ne bismo imali vlast, nego kako bismo vam sebe dali kao uzor da nas nasljedujete, to znači imitirati. Evo ga. Jer i dok bijasmo kod vas, hvala, piše Pavle, Silvan i Timotej, piše ovu poslanicu, ovo vam zapovjedamo. Pazi, ako tko neće radit, neka i ne jede. Ako neće, to je ljenost. Ona je za dušu smrtonosna. O čemu danas? Zbog čega on tim dušama daje teže okolnosti da probije to zlo u njima kroz pojačani napor, a stimulira i kroz potrebu koja im je postavljena u tijelo i životne okolnosti koju moraju namiriti. Jer svi moraju jesti. Jeste razumjeli princip? Okolnosti su idealno uređene da se svaka pojedina duša pokrene na služeću aktivnost koja jedina oslobađa Duha Božjega i sazrijeva dušu, što je svrha zemaljskog života. Volimo te i ovo ljudi žele izbjeći zbog prirođene tromosti duše ili ljenosti, jer ohola duša, što su pala bića, želi biti iznada da svi budu ispod i da služe, i to je smrt duše, o čemu danas. Ljenost je, dakle, smrtni grijeh, to dušu još više ukopava u materiju. Hvala te Isuse, ona je neaktivna. Naravno, ljudi u crkvi govore da je to smrtni grijeh, ali vam nitko ne zna objasniti, to znate, da oni ne znaju objasniti zašto je ljenost smrtni grijeh.
evo hvala tebi Isuse da mi znamo. Pa ćemo danas naučiti. Jer i dok bijasmo, evo čitamo misao iz drugih Solunjana, ja sam izdvojio treće poglavlje 8-12, ali krenuli smo od 7, ali glavna misao od 8-12. Jer i dok bijasmo, ponavljam kod vas, ovo vam zapovjedamo, ako tko neće raditi, dakle ovo je poruka za ljene, najprije ćemo adresira ljene. Evo ja nisam, hvala ti se od juče na terenu, hvala te Isuse, ja sam vrlo rano krenuo putovati od 14. godine. Ja sam dugo vremena živio i borio se na ceste. Svašta vidio, hvala ti, svašta čuo i svašta proživio. I moje je iskustvo da posla uvijek ima. Tko hoće raditi, posla ima. I vremenom kako se kreće među ljudima, iskreno, ja bi znao pitati ljude, doista vidio bi, evo jedna draga žena u Šibeniku koja je svoju obitelj teškim radom podigla i školovala, hvala ti se, muž je imao nesreću i nije bio stabilan. Ona radi jednostavno 4-5 poslova, peče, pegla, čisti, hvala tebi Isuse i u radosti je neprestano aktivna i blizu je Isusu i moli krasna je duša. Ali ne, evo ja sam malo ispegla i to je to. Ne prijatelj, ako peglanje nije dovoljno, onda pece. Ako pečenje nije dovoljno, misli se na kolače, onda spremaj. Što god. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Ja hoću da učimo zakonitost. Hvala te, dakle ja sam bez ikakve sumnje naučio na terenu i iz vlastitog iskustva. Tko hoće raditi, posla ima, ali ljudi sebe precijenjuju, oni žele puno novaca za malo rada, to isto ljenost i zlo. I zato nema posla, jer sebe precijenjuju. Ne da nema posla, to je sve grijeh. Zato ljudi nisu dobro. Još manje što nisu dobro ovo tjelesno, nego nisu dobro duhovno, to je glavni problem. Jer s tim stavom duha, što je ljenost, što je smrtni greh, greh što je zlo, to njih unazađuje. Isuse, volimo te, evo ga. Dakle, ponavljamo, ovo nam je uputa. Jer i dok bijasmo kod vas, smo vam zapovjedili, ako tko neće radit, neka i ne jede. Što ako neće radit noću i danju, da ne bude nikome na teret? Jer čujemo da neki među vama žive neuredno, ništa ne rade, nego se miješaju tuđe stvari. To su posljedice života u ljenosti, samo grijeh na grijeh slijedi, o čemu danas. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Takvima pak zapovjedamo, pazi, i zaklinjemo ih po gospodaru našemu Isusu Kristu, neka s mirom rade i svoj kruh jedu. Ovo nije neki Pavle prije 2000 godina na nekoj crkvi u Solunu, Grci neki koji zna koga briga za njih, nego ovo Duh Sveti Boži crkvama. To je pravilan stav. Jer Isus govori po Pavlu, kako je najavio Ivanu 16.13. Ja ću govoriti, ti ćeš čuti. To što govorim je istina. Ja vas uvodim u istinu. To važi za njih. Ovo je Duh Sveti Boži crkvama. Volimo te Isuse. Hvala tebi Isuse. Dakle, ovo je onima koji ne žele raditi ili žele raditi samo malo. Ne, prijatelju, tvoje okolnosti ti točno pokazuju koliko trebaš raditi za početak. A onda kad se razviješ još više da imaš zadate, onda je to pravi napredak. Pa evo imamo novu objavu, ti si kralj Isuse. Nju ćemo cijelu, jer je važna tema. Objava 938 govori Berti Dude, koja za sebe u autobiografiji govori, znate, šest sestara, teški životni uvjeti, ratno vrijeme. Pazi što ona, ja sam poznavala samo naporan rad od ranog jutra do kasno uvečer. Berta Duda, autobiografija, ona o sebi samoj. Ja sam poznavala samo naporan rad od ranog jutra do kasno uveče i pored toga sam svakodnevno primala slasne obroke duhovnog dobra, što bi bile ove objave. O Isuse moj mili, bez da sam uopće znala za koga sam to primala. Pazi, ona je švelja bila neuka, dakle od ranog jutra do kasno uveče, da pomogne, da prehrani sebe i da pomogne obitelji. To je božanski red.
E sad, njoj, zbog njezinih, hvala te Isuse, kušnji i njezinih borbi po Duhu Svetome, dolazi objava u pomoć. I mi bi primili objavu u pomoć da smo u božanskom redu, da hoćemo napraviti pravu stvar. Pa evo, računamo da ovi koji će slušati seminar žele napraviti pravu stvar, pa Isus daje njima objavu ovako jasno i razumljivo. Hvala, evo, neki su shvatili princip. Volimo te Isuse za postavljanje zemaljskog rada. Tromost, ljenost. Pazi, ovo je po Duhu Svetome, Berti Dude. Obrati pažnju, pazi, njoj govori, kako sve žešće, kako se sve žešće moraš boriti protiv unutarnjeg nemira, što se više povlačiš od redovne dnevne aktivnosti. Što izbjegavaš dnevnu aktivnost, posao. Kako te sve veći nemir hvata, uočit ćemo zašto objave govore. Znate što onda ti ljudi rade? Pa onda treba se umiriti. Pazi. Jer za tebe, a važi za nas, je od blagoslova kad si neprestano aktivna u zemaljskom. Ponovit ćemo. Ovo je dakle prva i glavna misao. Sjeme koje on želi posaditi u nas i onda ga zaljeva milošću po Duhu Svetome da to izraste u stablo i onda zadnja rečenica plod kojega trebamo ubrati i s njime izaći u svijet. To je zakon božanske objave. Prva uvijek u Svetom pismu i u božanskoj objavi. To je još jedan od dokaza za mene da ovo božanska objava je ista zakonitost i ovdje. Dijelovi pisma su cjeline. Hvala ti Isuse. I uvijek je prva rečenica sjeme. Onda cijeli kompleks stihova ili objave, objašnjenja je stablo koje raste, niče, ima krošnju, lišće, cvijeće i onda plod je zadnja rečenica, ubereš ga, pojedeš i hvala ti se, blago tebe. Dobro, pa onda da ponovimo. Obrati pažnju kako sve žešće moraš, kako se sve žešće moraš boriti protiv unutarnjeg nemira, što se više povlačiš od redovne dnevne aktivnosti, jer za tebe je od blagoslova kad si neprestano aktivna u zemaljskom. Pazi. Ti si kralj Isuse. Čovjek ima određenu duhovnu uravnoteženost koja ga tako čini više pogodnim za duhovno stremljenje. Hvala te Isuse. Čovjek ima, kako tako, kad je neprestano aktivan u prirodnome, ima određenu duševnu ravnoteženost koja ga tako čini više pogodnim za duhovno stremljenje. Osim toga, to bližnjima samo može služiti kao dokaz da zanimanje, misli se svjetovno zaposlenje, ne mora trpjeti radi duhovnog rada. E, to nam je namjera razotkriti, pokazati i usmjeriti ljude na ovom seminaru. Pored toga, hvala ti Isuse, to bližnjima samo može služiti kao dokaz da zanimanje, misli se svjetovno zaposlenje, ne mora trpjeti radi duhovnog rada. A to je od najveće važnosti, evo ga, vrijeme duhovnog buđenja istovremeno mora biti obilježeno iznimno živom tjelesnom aktivnošću. Jer jedino putem nje je dan i dokaz da povod ili razotkriva se da povod za izvanredno duhovno djelovanje ne mora pod svaku cijenu biti jedno bolesno stanje. Jer ja sam primijetio da se jedan broj ljudi aktivira duhovno i da imaju fantastične ideje o svom poslanju i da ništa korisno ne rade u svijetu i da su u oskudici, hvala ti Isuse, misle da su dobro, a iza toga je bolesno stanje. Volimo te Isuse, hoće reći ti trebaš biti primjera među ljudima u svijetu i dokaza da je tvoje duhovno buđenje, hvala te Isuse, prednost da si bolji, da svijetliš, da imaš snagu, da nemaš problema kao što oni imaju. Hvala tebi Isuse, ja se sjećam dok sam ja još radio u svijetu. Ja bi se dizao u pet
u pet besedizma. Hvala tebi Isuse, radio bi do dva bez prestanka. Prevodio, čitao i već što sam radio tad u to vrijeme. Onda bi išao na trening. Svaki dan odradio bi nešto fizički, znači da nisam stalno na stolici, u mraku, uzeo bi sunca, malo bi se kretao, to je samo mudro. Onda bi, jer sam ja najmanje radio što se tiče posla, jer sam radio na večer, onda bi obično ja radio ručak i služio bi svojim dragim cimerima, tako što bi kupio i pripravio ručak. Onda bi se mi družili oko stola i zvali bi ljude s ceste, beskućnike, ljude koji su se bavili razno raznim aktivnostima kao prodavanjem nečega da prežive, ili ti ga svirali su na cesti, ili su čitali iz dlana, ili što god da su radili. Mi bi samo gledali koga pozvat doma da bi ih počastili i donijeli mi Isusa. Hvala tebi Isuse, nakon toga bi se malo odmorili, nekad bi znali neki film pogleda da se podružimo, tad sam još to radio, bio sam na tom stupnju zrelosti i onda bi išao raditi. I ja sam baš primijetio, kad ja dođem na posao, tad bi radio, recimo od 6 do 10 na večer bi radio, kad bi ja došao na posao, radio bi tad u restoranu, kao public relation, ispred restorana i ljude, hvala ti Isuse, gledaju u tebe, ti dolaziš k njima i restoran ovisi o tebe, jer naravno ima puno restorana, radio sam u turizmu i svi nude nešto, hvala ti Isuse, turisti dolaze, nisu upućeni, kratko ostaju, dok oni stignu upoznat gdje je dobra hrana, pravi restoran, već se razbole. Hvala tebi Isuse, i sad ti tu nudiš nešto, i normalno, tvoj lik, tvoj ozračje, puno znači, je li tako? Ja sam baš znao gledat ove druga, ne bi umirali, oni su bili, ne znam, dokad van, ujutro napili se, nadrogirali, digli su se prije pola sata, ne da im se. Hvala ti Isuse, sve im je muka, stoje na jednom mjestu, pa sve čekao kad će završit, gledaju sad. A ja kad bi nakon cijelog dana rada, hvala, u sobici, punjenja baterija, prepunjen sa znanjem, svjetlom, snagom, ljubavi, služenje, došao među ljude. Ja bi njih najradije izgrlio po ljubu, ja sam skakao. I onda su vlasnici restorana počeli, ovi me više nisu voljeli, oni bi čekali, ja bi trčao po trgu, svih bi susretao, grlio, vikao, skakao, tamo smijao se, ja bi letio. Znači, meni je bila prava radost doći među ljude, podijeliti to, jel' razumijete? I to je bila jedna ravnoteža. I naravno da sam imao puno novaca i hvala ti se, ja sam tada računao da sam tada imao nekih 7 do 10 puta više nego što meni treba. Dok sam tad radio u svijetu, 7 do 10 puta više nego meni treba. Zato što meni ne treba puno, hvala ti Isuse. Ti si kralj Isuse, evo, a to je, evo da ponovimo. Osim toga, to bližnjima, ajmo još jednu rečenicu vratiti. Čovjek ima određenu duhovnu uravnoteženost koja ga tako čini više pogodnim za duhovno stremljenje. Osim toga, to bližnjima samo može služiti kao dokaz da zanimanje ne mora trpjeti radi duhovnog rada. Ljudi imaju na ovoj razini, ovo je za jednu razinu, postoji najviša razina, hvala ti Isuse, to znamo, gdje onda doista čovjek živi samo od evanđelja, nema vremena se bavi s drugim stvarima, hvala ti Isuse, ali mi nego, ovo nije za te ljude, razumijete? To što najviše, to nije za ove ljude, ovo je za te ljude, jeste razumijeli? Dobro, ovo je za sve ljude. Pazi, a to je od najveće važnosti, vrijeme duhovnog buđenja istovremeno mora biti obilježeno iznimno živom tjelesnom aktivnošću, jer jedino putem nje je dan i dokaz da povod za izvanredno duhovno djelovanje ne mora po svaku cijenu biti jedno bolesno stanje, nego da radije jedno s drugim može biti vrlo usklađeno i da zemaljsko zaposlenje pritom ne mora patit. Tako da sad jedino primaš, evo ovo, pazi, upozorenje da se sa svom revnošću predaš duhovnom radu, da ga uvijek staviš na prvo mjesto, ali i da pri tome ispunjavaš sve zemaljske potrebe koliko god se to može uskladiti s ovim ranijim. Dakle, mi ne bi trebali zapostaviti jedno zbog drugog. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. To je ono što kaže u Marku 12:17, Bogu Bože, a caru carevo. Hvala tebi Isuse. To istovremeno daje, evo ga, jedno unutarnje zadovoljstvo.
Ja sam isto primijetio slušajući ljude u našem okruženju koji su imali ideju o tome kako će oni samo služiti, ostaviti svoj posao i precijenili su svoju zrelost. I jedan je sam izvijestio, gledao je na koji način može sebe odvojiti od obitelji da bi on mogao cijeli dan biti u sobici, raditi s ljudima, posvetiti se duhovnome, hvala ti Isuse. I nakon sat i po dva vremena je došao do duhovne tupoće, jer mu duh nije na tom stupnju zrelosti da on može prebivati toliko u objavama, nema on takav spektar djelovanja i takvu snagu da može poslužiti. I nakon nešto vremena je zatupio vrlo brzo i ostatak dana je provodio gledajući televiziju i očajnički zvao ljude okolo da mu dođe, mu je bilo dosadno. To meni nije bilo nikako uravnoteženo stanje. To sam ja isto uočio. Čisto da znate, to je zato što ljudi idu preko svog stupnja zrelosti raditi nešto što su vidjeli na drugima, hvala te Isuse, zašto još nisu spremne. I ako oni na ovoj razini ne rade ispravno, nikad ni neće biti spremni. Ponavljam više puta, moram reći, ne možete preskakat, morate proći. Hvala ti Isuse ovu razinu da bi se mogli razviti doista duhovno. To istovremeno daje jedno unutarnje zadovoljstvo koje opet pridonosi tome da se zemaljsko dijete sa svom ljubavlju i predanjem onda prepušta svom duhovnom radu. I tako je daleko više i bolje sposobno djelovati na tom području. Kad on obavi svoj zemaljski posao, hvala ti Isus, što Bog zapovijeda, bude aktivan na ispravan način, o čemu na ovom seminaru, služi u ljubavi, aktivira se. To dušu priprema da ona može onda duhovno na toj razini djelovati. Ako postoji pravi balans ili uravnoteženost, napredak je osiguran. Ja sam uvjeren da dobar broj ljudi ne napreduje, o čemu i objave govori, baš zbog toga. Oni bi ovaj dio preskočili. Ne mere. Prvo smo prirodni, pa duhovni, pa onda božanski. A ima i prelazna faza. Hvala ti Isusa. Evo ga. Najsitnija tromost tijela i na dušu se odražava kao smetnja. Misli se neaktivnost u prirodnome, zašto nam je tijelo dano i sve ove obaveze u svijetu koje tijelo prisiljavaju na aktivnost za dobrobit i duše i tijela. Najsitnija tromost tijela i na dušu se odražava kao smetnja. Čovjek postaje nevoljan za ikakav posao. To onda vidimo, gubi voljnost. Pazi, i potrebni su dani unutarnje borbe dok se ponovo ne uspostavi stari odnos, misli se uravnoteženost, pošto su svakojaki drugi utjecaji uzdrmali odnos s ocem i o čemu također danas u objavama dijelove ćemo izvaditi, i samo sa velikom voljom sve smetnje mogu biti nadvladane. Jer kad mi krenemo pogrešno, kad se prepustimo tromosti i ljenosti, onda se izložimo protivnim utjecajima koji narušavaju našu vezu s ocem i slabe nas. I vratiti se u red je teško. Zato vam ljude puno papaju. Zato ljudi trebaju razne stimulanse i razne opijate. Hvala tebi Isus. Zato imaju potrebu ulaziti u svijeti, pričamo o duhovnima, i tamo uživati razno razne nedozvoljene užitke. Sami su si krivi za to. Hvala ti Isus. Ti si kralj Isuse. A gdje se čovjek dopusti skrenut od stvarne aktivnosti duha, tamo je ometeni kapacitet razumijevanja. Ovo je predivno. E onda ljudi slabije razumiju. Hvala tebi Isuse. I čovjek onda stoji pred često nerazumljivim pitanjima na koje odgovor ne može tako lako biti primljen, budući da nužno razumijevanje za to nedostaje. Ali uvijek sam onda kad zemaljsko dijete zapostavi duhovni rad i zemaljskim događajima poklanja više pažnje. Jer kušnje su vrlo jake. Protivnik se trudi odvojit gdje god mu to polazi za rukom. On stalno gleda kako ubacit ometajuću smetnju
Nešto što te skreće s puta, što ti odvlači pažnju, što narušava odnos sa Ocem. Pazi što kaže, pazi. Volimo te Isuse. Pošto su svakojaki drugi utjecaj, vraćamo se nazad, uzdrmali odnos sa Ocem i samo sa velikom voljom sve smetnje mogu biti nadvladane, jer primanje ovih objava, kaže Bert Dude, a ja bih rekao razumijevanje ovih objava. Znate što se događa takvom čovjeku? Njemu objave nema ukusa, nisu mu zanimljive, ne hrane ga, ne raduje im se i počne se sve više bavi sa internetom, sa svjedočanstvima ljudi, znate, bavi se sa površnim stvarima u kojima nema božanskog duha ili jako malo. To je dokaz da on tone ili da se ne razvija duhovno. Ako vas ovo ne raduje, ne hrani, ne oduševljava, ne krijepi, nije vam doista svakodnevno na stolu, Matej 4.4, to je za zabrinuti ako ste vi već jedno vrijeme u čisto istine. To ili nazadovanje ili ne činite što treba da vam se duh probudi na vašoj razini, da možete primiti sve više i više. Pazi, jer primanje ovih objava sve teže što je zemaljsko dijete dalje od svog oca i to je što vrag želi spriječiti. Pazi dalje, jer kušnje su vrlo jake, protivnik se trudi odvojiti gdje god mu to polazi za rukom, stati između tebe i oca. Stoga budi oprezna, kaže Bert Dude. Stoga budi oprezna, ostani u molitve i neprestanoj aktivnosti. Misli se na tjelesnu aktivnost, na služenje u svijetu. Lijenost nikad nije izrodila ništa dobro, tako da se čovjek toga treba paziti još dok je sposoban vršiti zemaljski rad. Lijenost nikad nije izrodila ništa dobro, tako da se čovjek toga treba paziti još dok je sposoban vršiti zemaljski rad. Pa ćemo mi adresirati ljenost ili grijeh ljenosti. Dio ćemo izvaditi nove objave, objava 2299. Dakle, adresiramo danas najprije one koji ne žele raditi. Pod raznim izgovorima ne žele raditi. Jedan od izgovora je da nisu dobro plaćeni. To vam je samo izgovor. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Ja sam primijetio da ljudi žele biti plaćeni za kvalitetu koju ne posjeduju. Ako ti imaš prijatelju kvalitetu, ljudi će prepoznati i bit ćeš plaćen, ne brine. Hvala tebi Isuse, evo ga i dalje smo na grijehu ljenosti. Objava nova, služenje, grijeh ljenosti. Ja ću čitati samo dijelove, pazi što kaže. Dakle, služenje grijeh ljenosti. Na zemlji ljudima stalno nastavljamo narečeno. Da znate tko su oni, hvala ti Isuse, koji ne žele raditi danju i noću da sebe prehrane, nego su na tere drugima. Zajednici duhovno, zajednici civilno, svoje rodbine. Da znate što stoji za to i koji je jedini lijek za to i da razumijemo zašto je ljenost smrtni grijeh. Ljudi znaju, ali ne znaju zašto. Pazi, na zemlji ljudima stalno pritječe snaga i ona treba biti korištena. Pazi sad ovo, govori o aktivnosti, pazi ovo. Treba biti upotrebljena za služeću aktivnost. Dobro, ali što ako ja nisam na razini da mogu posluživati duhovno? Što ću onda sa snagom koja pritječe? A ja nemam izboju aktivnost u svijetu, tako da služim. Što onda sa nemirom koji u meni, koji je posljedica krive reakcije na upliv božanske snage ljubavi, koja me tjera da služim na mojoj razini, a to je u svijetu? Mi ćemo raditi razvi svjesnost kako se prirodno služi zajednici drugim ljudima. To nam je tema na seminaru. I sad dolazi upliv snage u dušu i tjera te na aktivnost služenja na tvojoj razini. To znači u svijetu, kroz posao, pa svoje obitelji trebaš preskrbe, zajednici, crkve, bližnjima. I ti se suprotstavljaš tome krivom voljom i dolazi do naboja koji uništavajuće djeluje na dušu i nisi dobro i onda nastoji što hvalati Isuse, umiriti li, zaboraviti li, poništiti, sve si gore i gore. Čisto da znate ko je ljudima kriv i kako im se jedino može pomoći, zašto istina oslobađa. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse na objavama čiste istine.
Hvala ti na ovom svjetlu odozgo koje raspršuje golemu tamu koja vlada u dušama zbog neljubave, zbog krivog usmjerenja slobodne volje prema sebi i svijetu i u žicima, što je staza koja vodi u propast. Na zemlji ljudima stalno pritječe snaga i ona treba biti korištena, treba biti upotrebljena za služeću aktivnost, jer jedino kroz takvu duša se sama oslobađa. Funkcije služenja postoje na svim razinama, čak i u stvaranju ispoda, još više na hvala ti Isuse našoj razini utjelovljenja sa slobodnom voljom i razumijevanjem. Nemojte podcijeniti funkcije služenja u prirodnome. To su isto funkcije služenja. Ko što nema preskakanja dolje, nema ga ni gore. Mi moramo proći tu fazu utjelovljenja i te funkcije služenja. Pazi. Jer jedino kroz takvu duša se sama oslobađa. Jedino kroz takvu se duša sama oslobađa služenja. I također pomaže višem razvoju još nezrelog duhovnog u materiji. Recimo kad imamo materiju oblikovanu u alat kojega koristimo da bi nekome donijeli dobro, ta materija recimo u lopati ili u motici obavlja funkciju služenja i to iskupljuje nezrelo duhovno koje je utjelovljeno u tom predmetu, čisto da znate. Ako već ne znate, hvala ti Isuse. A ako ne znate, blago vama, evo sad znate. No, pazi. Ajmo ponoviti ovo. Ovo ću ponoviti. Na zemlji ljudima stalno pritječe snaga. To svi znamo. Kako znamo? Pa stalno te nagoni na neku aktivnost. Razumiješ? I kad čovjek umjesto da se aktivira u ljubavi uzme cigaretu, to je krivo usmjerena snaga. Znači, sva snaga je snaga ljubave. I jedino pravo usmjerenje snage zašto nam je danas slobodna volja je za služeću aktivnost na bilo kojoj razini da se nalazimo. I svaka deformacija u prirodnome utječe na dušu štetna. Otud nemir, nesklad, nespokoj, gnjev, bijes. Hvala tebe Isuse i volimo, čisto da znate gdje je problem. Na zemlji ljudima stalno pritječe snaga i ona treba biti korištena, treba biti upotrebljena za služeću aktivnost, jer jedino kroz takvu duša se sama oslobađa i također pomaže višem razvoju još nezrelog duhovnog u materiji. Pazi. No, ili hvatate gdje smo? Snaga, aktivnost, služenje, oslobađanje, svrha zemaljskog života. No kad se čovjek preda ljenosti, čovjek je palo biće, pali anđa, sotonsko biće, duša mu je satkana od oholosti, on ne želi služiti nego da mu služe i to je korijen ljenosti, ljubav prema sebi. On čeka da mu drugi daju. Jeste razumjeli? Stoga tko neće raditi, to je zbog pada, zbog oholosti, sebičnosti, on želi koristiti druge i to se zove njima je na teret. To je grijeh ljenosti. To je grijeh ljenosti. Zato kaže, tko ne radi, neka ne jede, to mu je ljekovito. Zato što glad služi da ga pokrene na njegovu razinu na aktivnost. Hvala tebi Isuse. No, kad se čovjek preda ljenosti, on zloupotrebljava njemu pritječuću snagu. Evo, zar nije ovo blagoslov za sve crkve? Svi znaju da je ljeno smrtni grijeh, a evo sad prosvjetljenje, sad će naučiti zašto. Pa vi potičete ljenost u svojoj djeci ili u zajednici među ljudima, ili potičete sami, ne rade. Hvala tebe Isuse i volimo te Isuse. No, kad se čovjek preda ljenosti, on zloupotrebljava njemu pritječuću snagu bez da stekne korist za svoju dušu. On u principu rasipa milost koja mu pritječe, koja mu daje priliku za život, koja će mu biti, ta snaga će ti biti oduzeta. Sve što si zloupotrijebio, što nije služenje u ljubavi, što nisi pretvorio u duhovno blago, sve ti oduzeto i onda ulaziš u ono stano bez snage.
Hvala ti Isus, živ, a mrtav, jer ne možeš se pokrenuti jer nemaš snage života. Odbio si milo snage tako što si je zloupotrebio za sebičnu aktivnost. No kad se čovjek preda ljenosti, on zloupotrebljava njemu pritječuću snagu bez da stekne korist za svoju dušu. E pazi, to bi bio samo, pazi sad ovo, znači to objavio, onda kaže, e to bi bio samo jedan zastoj, kao čovjek ne bi napredovao, kad ljenost ne bi bila istovremeno i opasnost da čovjek potpadne porocima koji za njega znače retrogradni razvoj ili nazadovanje. Retrogradno znači umjesto da ideš naprijed, vraćaš se nazad. Ova ljenost ili zloupotreba milosti upliva božanske snage života koju ne zaslužujemo jer smo je odbacili, zato smo i pali. Zloupotreba kroz neaktivnost u prirodnome, kroz funkcije služenja u prirodnome, to bi bio zastoj kad bi to samo bio problem, ali nije. To stanje vuče za sobom poroke. Provjereno. Kako? Pa bio sam tamo. Znam točno što mi je bilo u srcu. Znam točno što mi je bilo na pameti. Znam točno s čime sam se zaokupljao cijeli dan. To bi bio samo jedan zastoj kad ljenost ne bi istovremeno bila opasnost da čovjek potpadne porocima koji za njega znače retrogradni razvoj ili nazadovanje. Pazi, jer sad, kad? Pa kad je krivo usmjerenje volje, ti odbijaš božansku milost, spriječavaš djelovanje božanskog duha i otvaraš se za upliv zlih sila. Prijatelju, dva su gospodara, dva su puta, dva su utjeca. Stalno. Nema vam nesmrstanih. Nema vam nesvrstanih ovdje. Ovdje su svi svrstani. Ovi koji su svjesni ili nesvjesni svrstanosti. Jer sad stupa u akciju Božji protivnik, donoseći pred lijenog čovjeka sve ugodnosti zemaljskog života i potičući ga da ih ganja ili da juri za njima. Žudnja za užitkom, proždrljivost ili neumjerenost. Znate da su to djela tijela i da hvala ti se koji tako žive neće baš temiti život. Je li tako? Tako je sasvim izvjesno. Hvala ti Isuse. Pazi što slijedi. Žunja za užitkom, to je drugi smrtni grijeh, požuda. Pa onda proždrljivost, treći smrtni grijeh, glatone. Neumjereno. I tjelesne žunje navode ga na mnoge grijehe, oslabljuju tijelo i dušu i čine ju neprikladnom za otpor. A kako je krenulo, pa nisi htio raditi u svijetu? To je tvoja razina, prijatelju, služenja. To je tvoja razina služenja. To je tvoja razina služenja. Nema preskakanja. To je tvoja razina služenja. Nema preskakanja. Kako je došao do ove muke žive? Hvala ti Isuse. No kad se čovjek, ponavljamo, preda ljenosti, on zloupotrebljava njemu pritječuću snagu bez da stekne korist za svoju dušu. To bi bio samo jedan zastoj, da je samo to, kad ljenost ne bi istovremeno bila opasnost da čovjek potpadne porocima koji za njega znače retrogradni razvoj ili nazadovanje. Jer sad potpada pod utjeca. Zašto? Pa nema snage, duša je neaktivna, slaba, nigdje ne služi, a kroz služenje se oslobađa i sazrijeva i ima sve veći otpor prema svim nasrtajima protivnika koji doista ide kao ričući lav okolo i gleda koga da proždrava, misli na vjernike. 1 Petra 5.8. Nemaš mu se s čim oduprijet po 1 Petra 5.9. prijatelju. Jer sad stupa u akciju Božji protivnik, donoseći pred lijenog čovjeka sve ugodnosti zemaljskog života i potičući ga da i ganja ili juri za njima. Žudnja za užitkom, proždrljivost,
to znači neumjerenost u jelu i piću, i tjelesne žudnje, navode ga na mnoge grijehe, oslabljuju tijelo i dušu i čine ju neprikladnom za otpor. Ja sam više puta rekao, ovo je pravo mjesto za ponovit, da mene neprestana aktivnost i stremljenje prema cilju štite od svega ovoga. I ja vam govorim u ime Isusa Krista pred Isusom, ja nemam ama nikakav problem sa ovdje spomenutim, nikakav. A ne bi ni vi da ste u stalnoj aktivnosti, i drugog načina za nadvladat nemate, jer se duša ne može osloboditi, osnažiti, ne može djelovati u zajedništvu sa Ocem, a svojom snagom ne možete vraga nadvladati koji je u tijelu, u duši, kroz hvala ti se zle instinkte i u svijetu sa svim u tijelu. Ne može. Žudnja za zemaljskim dobrima će narasti, duša se sad drži sasvim daleko od svojeg istinskog zemaljskog zadatka, ako ona još ne popušta nagonjenju duha koji stalno pritišće, koji duši predočava da se odrekne tog načina života. To bi bio glas savjesti, nezadovoljstvo u srcu, depresija, isto djelovanje Božjeg duha da spasi ljude. I hvala te Isuse da ih potakne na aktivnost u ljubavi, da ih odvoji od svijeta. Kralj si Isuse. Dakle, ti si kralj Isuse. Ako duša još pribavi ovu snagu volje, onda je ona spašena. No to zahtijeva veliku voljnu snagu i prisnu molitvu Bogu za pomoć i snaženje volje. No ljenost ide pod ruku sa žudnjom za svijetom, i čovjek ne obraća pažnju na duhovni zadatak, i duša mora u onostranom gorko okajava, to je kad umre, tako pogrešno vođen način života koji u neaktivnosti, u nesluženju, budući da ona ne ostaje pošteđena bole stanja neaktivnosti. To je najužasnije stanje za dušu koja je stvorena u svojoj slobodi, da bude superaktivna u svjetlu, snazi i blaženstvu. Dakle, duša mora u onostranom gorko okajavat tako pogrešno vođen način života. Zašto je ljeno smrtni grijeh? Jer usmrćuje dušu, dokidaju aktivnost. Aktivnost je život. Budući ona ne ostaje pošteđena boli stanja neaktivnosti, boli množina, ona ih treba podnositi sve dok sama od sebe ne požudi za aktivnošću, što može opet da počne služiti, što može trajati nezamislivo dugo vremena. Ti nezamislivo dugi periodi vremena patnje koje duša priprema sama sebe kroz životne ljubave zovu se vječnosti. Pa nije se za opustiti. Dobro, volimo te Isuse. Ovo isto bila nova objava. Ovo je stara objava, ću samo dio. Ti si kralj Isuse. Volimo te Isuse. Evo još jedan dio pa da pređemo na našu drugu podtemu. Ja mislim da ste shvatili bit. Kaže ovako, opasnost ljenčarenja. Govori ovakvim ljudima, ja sam ih vidio na svoje oči. Ljudi na svijetlu čiste istine, vi sebe, opasnost ljenčarenja, vi sebe ne bi trebali predat ljenosti tijekom vremena posljednjih dana. Pazi ovo, vi ne bi trebali ostati neaktivni i ravnodušno očekivati kraj, kao što ću ja sad raditi u prirodnome kad i onako kraj dolazi. Čuo na svoj uši. Nego bi namjesto toga trebali raditi neumorno, duhovno, baš kao i zemaljski. Ponavljam, samo aktivnost oslobađa dušu, samo služenje. I dok ti nisi na stupnju da možeš samo duhovno služiti, ti prijatelju moraš samo prirodno služiti. Nema drugog načina. Hvala tebi Isus. Vi ne bi trebali ostati neaktivni i ravnodušno očekivati kraj, nego bi namjesto toga trebali raditi neumorno, duhovno, baš kao i zemaljski.
To vam je dajete caru carevo, Bogu Božje, jel tako piše? Tako piše sasvim izvjesno, Isus odgovara na pitanje ovih lažaca, licemjera, pokvarenjaka, Marko 12:13-17, u svezi toga da li treba plaćati caru poreze, hvala ti Isuse, pa ih Isus prepreden ko zmija, bezazlen ko golubica, dočekao, hvala ti Isuse na vole i nisu imali što za reći. Dobro, i pazi, i ravnodušno očekivat kraj, nego bi namjesto toga trebali raditi neumorno, duhovno, baš kao i zemaljski, gdje je to nužno, pazi, jer vaša duša jedino izvlači dobrobit iz aktivnosti, a nikad iz stanja odmaranja. I sad ide onaj dio gdje govori što će se dogoditi sa dušama u posljednjim danima, kad će nam sve biti oduzeto, koliko će biti nužno da budemo aktivni, da nam nije ništa teško zaraditi, da to važi za radnike u vinogradu. Hvala ti se, evo Pavle primjer, zato on je radio neumorno noću i danju da nikoga ne optereti, iako ima pravo po zakonu Božjemu, hvala tebi Isuse, hranit se od evanđelja jer propovijeda evanđelje i hvala ti Isuse, kao što oni primaju njega duhovnu dobrobit, dužni su mu po zakonu Božjemu dati prirodnu prvim Korinčanima cijelo deveto poglavlje, ali vidi on je da bi dao primjer da ga nasljeduju noću i danju naporno radio da ne bi opteretio ikoga. Volimo te Isuse. Preskačemo dio ove hit. A ako on čezne spram mene, kaže Otac, moja, evo ga, duhovna snaga, pazi, će obavljat čovjekov rad i njegove će misli biti sposobne slobodno lutat u duhovnu oblast. Ovo ljudima izmeće da si ti tijelom u sobi i obavljaš aktivnost, ali ako si iznutra usmjeren k njemu, da ti je duh povezan s njime i da si ti neprestano hranjen od strane njega, snažen i da si u zajedništvu s njime, pa da je u principu svejedno što radiš. Ja sam primijetio kod žena, recimo, same su mi govorile, ovo su njihove riječi, od kad tebe slušam, meni su kućanski poslovi radost, pri tome misli na peglanje, na spremanje, na čišćenje, na kuhanje. Zašto? Jer sluša nešto ispravno. Ona je spojena, hvala ti Isuse, na njega i svejedno je što radi u sobi, jeste razumjeli? E tako bi trebalo biti u svakoj aktivnosti. O tome govori. Ako on čezne spram mene, moja duhovna snaga će obavljati čovjekov rad i njegove će misli biti sposobne slobodno lutat u duhovnu oblast. Ali ljudi nisu spojeni s njim jer su u krivo ljubavi. Pa misle da je problem u prostoriji gdje su zaposleni, neprijatelju, problem je u prostoriji gdje ti je srce. Tu je problem, tu si u krivoj sobi, tu si krivo zaposlen, tu si krivo usmjeren. On će biti sposoban biti u kontaktu sa mnom u svako vrijeme i njegov fizički napor ga neće spriječiti od toga da radi za kraljevstvo Božje gdje je to prikladno. I mi imamo takve primjere, hvala ti Isuse, evo ja i znam, evo u ekipici, ljudi koji su na pravoj poziciji što se ovog tiče, rade što im je dužnost u svijetu, u obitelji, mislima su stalno u misiji, služe Isusu, ljube bližnje i napreduju, a bit će još bolji, pogotovo nakon novog predavanja, ali tako? Tako je, tako je. Hvala tebi Isuse. Ti si kralj Isus i volimo te. Jer ja ću dat svakome položaj gdje će biti sposoban raditi fizički i duhovno. U Isusa, ovo volimo, ovu rečenicu. Nema izgora. Ja ću dat svima položaj gdje će biti sposoban raditi fizički i duhovno u skladu sa njegovim sposobnostima. Pored toga, za aktivnu osobu izgleda da vrijeme prolazi puno brže, dok neaktivno ljudsko biće produžuje njegovo vlastito vrijeme zbog njegovog ljenčarenja. Evo ga, ljenčarenje ne vodi do nikakve vrste uspjeha, niti duhovno, niti zemaljski. Gospodar podzemlja zaposjeda ljeno ljudsko biđe. Hvala ti Isuse. Kako imamo mjerilo za ljenost? Pa te reci drugima, ne želiš raditi. Da li ja radim dnevno, on kaže i noću. Jer točno to trebaš da ti se duh probudi. Jeste razumjeli princip? Jesmo ga uhvatili, ja ti mogu reći hvala ti Isuse.
Ljenčarenje ne vodi do nikakve vrste uspjeha, niti duhovno, niti zemaljski. Gospodar podzemlja zaposjeda lijeno ljudsko biće. On ga iskušava sa svjetovnim obećanjima i odvraća njegovu pažnju od njegovog stvarnog zadatka na zemlji. A koji je to? Služenje. Što to znači? Upliv snage, sjećate se, svi ga imaju na svim razinama, nagonite na aktivnost. Samo gledaj kad ideš uzeti recimo doma hranu, neko uopće nisi gladan, kad ti pupa raste. Volimo te Isuse kad piješ preko mjere ili trpaš u sebe ili pušiš. Ovako si moraš reći. Evo sad ja zloupotrebljavam upliv božanske snage ljubavi. Umjesto da služim za što imam priliku, jer inače on, hvala ti se, ne bi uredio moju sudbinu savršeno da postignem cilj. Umjesto da služim, ja gledam u sebe. U sebe sam i sebi činim štetu. I duševno i fizički. Hvala tebi Isuse. Dakle, protivnik zaposjeda lijeno ljudsko biće. On ga iskušava sa svjetovnim obećanjima i odvraća njegovu pažnju od njegovog stvarnog zadatka na zemlji. Hvala ti Isuse, pazi ovo. A budući on želi poboljšati njegov život, kao čovjek. Pa znate nekoga tko ne želi poboljšati svoj život? Lijena osoba ga slijedi itekako, drage volje. Hvala ti Isuse. I ja ozbiljno upozoravam moje vlastite protiv ljenosti. Pa evo mi to upozoravamo, njegove koji su, hvala ti Isuse, na ovom svijetu čiste istine. I ja ozbiljno upozoravam. Pa evo Bertu Dude upozorio čovječe. Zamisli to. Kaže, ja nisam poznavala ništa od napornog rada od ranog jutra do kasno uveče, a ipak sam svakodnevno primala slasne obroke, a ne znajući za koga prima. Ako vama to nije moćna rečenica, ja ne znam što jest. Šest sestara, teški uvjeti, radila neprestano da bi prehranila svoju obitelj i pomogla. Primjer. I ja ozbiljno upozoravam moje vlastite protivljenosti. Ja ću blagosloviti svako djelo koje nije očita neljubaznost i moj blagoslov će rezultirati u neprestanoj pomoći tijekom duhovne kao i zemaljske nedaće. Prema tome, ostanite neumorno aktivni. To znači, ne budi u praznom hodu. Služi na svim razinama. Pazi, ti gubiš, to je u principu poruka, ti gubiš. Dakle, meni ovaj ranije spomenuti primjer idealan. Osoba je mislila, ako se makne od obiteljskih obaveza u samoću, jer kao smetaju djeca, smeta žena, stalno nešto, ne stigne se baviti s duhovnim, da će kad bude sam imat puno vremena baviti se s duhovnim. Nakon sat, dva, tri, nema veze. Prisutna snaga istekla, zatupio je. I umjesto da se pokrenu aktivnosti, ali tad nije bilo toliko prostora za aktivnost, još je bilo ljeta, slušao sam na svoje uši gledanje filmova. A volimo te Isus. To je pad u svijet. I to ljudi točno to rade. Nije na stupnju zrelosti da može biti duhovno aktivan, ili može biti duhovno aktivan 10 minuta, a drugo neće raditi jer je lijen. A treba bi svo vrijeme biti aktivan. I ako to ne napravi, on propada nazad. To je retrogradni razvoj ili nazadovanje, a treba bi napredovati kroz aktivno služenje u svijetu. Polomit se tamo, hvala ti Isus, osloboditi duha u sebe. Ti si kralj Isuse, prema tome ostanite neumorno aktivni, prisjetite se kako nema još puno preostalog vremena do kraja i da je bilo koja vrsta aktivnosti život. Aktivnost je život, neaktivnost je smrt. I evo ja sam izdvojio još jednu rečenicu iz gornjeg dijela. Marljiva aktivnost će ih zaštititi od obmanjujućih misli. Budući je aktivnost život. I sve dok je zadatak vršen za dobrobit drugih ljudi, to je također blagoslov za drugu dušu. E sad ćemo ovdje nastaviti, načeti drugu podtemu, da naučimo koji je božanski red za ljude ove zemlje što se tiče zaposlenja. Kako je naš dragi Otac uredio naš život, naše sposobnosti, životnu snagu i kvalitetu radi obostranog služenja,
Mi moramo razumjeti koji je božanski red da bi shvatili koji je nered i da bi se mi mogli vratiti u taj red i biti blagosloveni. Pa onda evo ovdje nastavljamo, pazi što kaže. I sve dok je zadatak, dakle aktivnost u svijetu, vršen za dobrobit drugih ljudi, to je također blagoslov za ljudsku dušu. Mi ćemo naučiti na seminaru da ima zaposlenja koja su od vraga. Tu nema blagoslova. Ste razumjeli? Znači mora biti za dobrobit drugih ljudi. To čak i nije toliko teško za uočiti, ali evo hvala ti se ljudima izmiče iz spomenutog razloga, jer zbog krivog stanja duha nema prosvjetljenih misli, pa ne pravi razliku i opet ne napreduje, a polamaju se na poslu. Puno rade, puno nešto i zarade, a nisu dobro. Pa bi se već jednog dana mogli početi pitati zašto nisu dobro. Jer rad oslobađa. Čak Njemci, naši dragi, imaju čuvenu izreku Arbeit macht frei. A oni rade i sve su zarobljeni. Hvala tebi, Isus. Evo, sad ćemo ovdje stati jedno 15 sekundi, samo da svi znaju da je ova prva podtema završena i da sam ja zadovoljan s time. Krećemo na drugu podtemu, ali evo još jednom da zaključim ovi stihovi. Dakle, Pavle, Timotej, hvala ti Isuse, Silvan pišu crkvi u Solunu i kaže ovako. Dakle, ta sami znate, drugim Solunjanima 3:7-12, ta sami znate kako nas treba nasljedovati. Pa onda dvije točkice. Nismo među vama živjeli neuredno, što znači nit smo čiji kruh besplatno jeli, nego smo u trudu i naporu noću i danju. Da, ja sam radio danju i nemam dovoljno. Što je s noću? Ti trebaš taj danju i noću, prijatelju, da se razviješ, pa će onda polako to olabaviti. Okolnosti su idealno uređene. Hvala ti, Isus. Ili, ne trebaš, ali trebaš spoznat kako si uredio svoj život pogrešno, da hraniš protivnika. Da ti je život utemeljena na idejama koje je protivnik usadio u tvoje srce. Da služiš krivo gospodara kroz krivo uređenje zemaljskog života. Pa trebaš od mnogog odustati, pa će ti se smanjiti potrebe. Hvala tebi, Isus. Dobro? Među vama nismo živjeli neuredno, nit smo čiji kruh besplatno jeli, nego smo u trudu i naporu, noću i danju radili. Da ne bismo opteretili koga od vas. Pazi, ako je Duh Sveti Boži u njima, a jest, onda ovo primjer. I ako je Duh Sveti Boži u tebe, a Duh Sveti Boži je jedan, volimo te Isuse, tako bi se i mi trebali ponašati. Ste razumjeli? Tako se razmišlja onome što piše u Svetom pismu. Pogotovo poslanica nema skrovitog značenja. Hvala ti Isuse, na što nešto ne bismo imali vlast, nego kako bismo vam sebe dali kao uzor da nas nasljedujete. Jer dok i bijasmo kod vas, ovo vam zapovjedamo. Ako tko neće raditi, dakle ova prva potema se tiče ljenčina. Oni neće raditi, imaju razno razne izgovore zašto neće raditi. Na svoju štetu. Pazi. Ako tko neće raditi, neka i ne jede. Jer čujemo da neki među vama žive neuredno, što znači ništa ne rade. Piše, ništa ne rade. Nego se miješaju tuđe stvari. A što će? Hvala ti Isus. Takvima pak zapovjedamo i zaklinjemo ih po gospodaru našemu Isusu Kristu, neka s mirom rade i svoj kruh jedu. Ovo je Isus kroz Pavla, Timoteja, Silvana za crkvu. To smo mi. Pa evo sad ćemo samo ostati, evo ja ću se malo dignu prošetati, hvala ti Isuse. Pokazat ću vam novi hlače i novi džemper. Čisto da znate da druga potema. Hvala tebe Isuse, ovo vam zanimljivo. Ja mislim da je ovo baš zanimljivo. Tako, hvala tebe Isuse, ne samo zanimljivo, nego i praktično važno. Praktično ili od praktične važnosti. Hvala tebe Isuse. Hvala tebe Isuse. Hvala tebe Isuse, novim objavama čiste istine. Na ovom blisavom svjetlu.
novim jasnim uputama za život. Isuse, ja se molim za prosvjetljenje svih koji slušaju. Nama je za uskladice, on upozorava Bertu Dude, on upozorava ozbiljno njegove vlastite, jel tako piše? Hvala tebi Isuse, ovo je upozorenje. Lijenost je smrtni grijeh, on na sebe vuče poroke, tjelesne žudnje, propadanje u svijet, neumjerenost, neumjerenost. Hvala tebi Isuse. Hvala tebi Isuse. Dobro, evo, ova je stara objava, nalazi se u knjižici broj 1 u seriji Evanđelje ljubavi, što je knjižica broj 7. To ćemo poglavlje očito nadopuniti. Evo, očito je. Hvala ti Isuse. Objava 6703. Koji je božanski red ili uređenje za suživot ljudi na zemlji što se tiče zaposlenja? Ne bi li se mi uskladili s njime, jer jedino u božanskom redu mi možemo biti blagoslovljeni, inače ne možemo. Jer ja sam vidio da ljudi hoće biti blagoslovljeni dok krše božanski red. Oni hoće da ih on blagoslovi u neredu, on neće podupirati nered jer bi proturječio sebi i surađivao đavlom. Stoga je u svemu, prijatelji dragi, zadatak broj 1 upoznat volju Božju, i koji to ne čine su nerazumni, ludi. Hvala tebi Isuse, pa nije li tako sasvim izvjesno? Efežanima 5.17 kaže da oni koji ne upoznaju volju Božju da su nerazumni. Ne budete nerazumni, tako piše, nego spoznajte koja je volja Božja ili Gospodnja. Dobro, dakle, koja je Božja volja? Uređenje za zemaljski život palih bića. Hvala ti Isuse, da bi postigli svoj zemaljski cilj. Što nam je začinit, on traži da mi radimo. I ako se mi ne uskladimo s time, nema blagoslova. Dobro, dakle, objava 6703. Čovjek treba služiti drugome. Proizvod je za cjenkanje, zaposlenje. Ovo je seminar, hvala ti Isuse, naziva Kršćanin i svjetovne obaveze. Ili kršćanin na svom zaposlenju, u dnevnom radu, u svijetu. Koja je, dakle, nerazumni su oni, pismo kaže opet Pavle po duhu Božjem u crkvu Efezima i za sve nas. Ne budete ludi, nego mudri. Ne budete nerazumni, nego spoznajte koja je volja Gospodnja. Koja je volja Gospodnja za mene u svijetu? Znate da ljudi često govore mora se raditi, ili mora se jest. To je obaveza. I mi moramo naučiti uspostaviti pravilan odnos prema toj obavezi, da nam koristi, hvala ti Isuse, u postignuću zemaljskog cilja. Evo ga, zadatak svakog ljudskog bića. To smo svi mi ovdje prisutni i svi oni koji slušaju. I svi oni koji nisu prisutni i koji ne slušaju. Svi ljudi na svijetu. Zadatak, Otac govori. Pomaže kad znamo da Otac govori. Zadatak svakog ljudskog bića je pomoć njegovom bližnjem ljudskom biću. Iz ovog razloga, pazi mudroste, ja sam obdario ljude različito, podijelio im raznolike sposobnosti, dao im drugačije stupnjeve snage i također oblikovao njihove okolnosti tako mnogostrano da ispravan suživot među ljudima također čini nužnim obostranu izmjenu darova koji su na raspolaganju svakome. Ja preporučam svima da ovo pročitaju najmanje 10 puta sutra ujutro, da stvarno razumiju što je rekao. Život je tako uređen, naše okolnosti, naše ustrojstvo sa darovima, različitim stupnjevima snage, da suživot nas obavezuje da trebamo druge ljude, i to čini izmjenu darova kojima su svima dane nužno, i daje nam svima priliku za služenje kroz koje jedino služenje postižemo cilj. Nije li na, je li vama dođe pojest ovaj papir?
Jer meni evo sad dolazi pojest papir. Hvala tebi Isuse, meni je ovo veličanstveno. Ajde ponovit ćemo još, ovo je baš veličanstveno. Zadatak svakog ljudskog bića je pomoć njegovom bližnjem ljudskom biću. I iz ovog razloga, znači zadatak je pomoć na ljubav, služenje u ljubavi. I iz ovog razloga ja sam obdario ljude različito, podijelio im razne sposobnosti, raznolike, raznovrsne, dao im drugačije stup. Zato sve je uređeno idealno da postignemo cilj kroz aktivno služenje. Pazi, dao im drugačije stupnjeve snage i također oblikovao njihove okolnosti tako mnogostrano da ispravan suživot među ljudima također čini nužnim obostranu izmjenu darova koji svima stoje na raspolaganju. I time svatko, ne odabrani ili samo nekolicina, i time svatko bi trebao dat drugome što ima i što drugome nedostaje. E to je kako je ispravan suživot na ovoj zemlji. To je suština zaposlenja. To je suština talenata. To je suština darova. Što se danas time radi? Pa ja gledam kako se bolje prodati to svoje, znate. To vam je sve grijeh. I zato ljudi nisu dobro. Sav svijet je pod zlim, ne samo par država. Sav svijet je pod zlim, samo ljudi ni ne znaju koliko su zli, koliko su van reda, ne poznaju red. I time, ili kako slijedi, svatko bi trebao dati drugome što ima i što drugome nedostaje. Svaka, meni se ovo sviđa kad kaže svaki, svako ljudsko biće, svakome, svaka osoba treba služiti drugome. To je jedini put. Budući da je zadatak ljudskog bića na zemlji iskupiti sebe kroz pomoćnu ljubav spram bližnjega. Što to ovdje znači? Što on nema, a ja imam, ja mu nesebično i radosno dajem. To je jedini put. Zato je život uređen tako da smo različiti, da nam svima nešto nedostaje, a da baš evo netko drugi to ima. Ja s time nemam nikakav problem. Hvala tebi Isuse, ako se meni pokvari recimo kompjuter, ja ću zvati nekoga ko se razumije u popravljanje kompjutera. Ja ću mu platiti, ja sam sretan zbog toga. Ja hoću da znate da sam svjestan ove funkcije služenja dok se ja njemu javljam. Ja sam svjestan toga. To je samo jedan primjer. Meni ne pada na pamet se baviti s time. Ili recimo ako mi cijev pukne, baš ću ti se i sad naučavati vodoinstalaterstvu da bi bio muško u kući, znaš, imaju ljudi takve fascinantne ideje. Hvala tebi Isuse, ne nego ću zvat vodoinstalatera i bit ću sretan da on može služiti, ne razumijete? Ima žicu za to, ja nemam. Hvala tebi Isuse. Dakle, svaka osoba treba služiti drugom. Ovo je uređenje našeg života da razumijemo red koji se potpuno izgubio, o čemu i govori, zato ljudi nisu dobro. Jer Bogom dan, oni prodaju. Svaka osoba treba služiti drugome, budući da je zadatak ljudskog bića na zemlji iskupiti sebe kroz pomoćnu ljubav spram bližnjega, dokinuti sebičnu ljubav. Pazi. Evo ga sad što se tiče zaposlenja. U jednu ruku ja doista zahtijevam nesebičnu ljubav spram bližnjega, ali u drugu ruku ova ljubav bi također trebala biti ispravno priznata i nagrađena. Znači, stav našeg srca, o čemu ćemo govoriti na seminaru, treba biti ljubav prema ljudima ili pomaganje. S druge strane, kad je božanski red, hvala ti se prisutan, to treba biti cijenjeno i nagrađeno u svijetu. To se zove plaća. I sve štima. Sve štima. Događa se izmjena, obostrano služenje. Hvala ti se, čovjek dobija pravilnu, pravednu nadoknadu, a on neprestano služi u ljubav. Hvala ti se, ne služi materiji. U jednu ruku ja doista zahtijevam nesebičnu ljubav spram bližnjega, ali u drugu ruku ova ljubav bi također trebala biti ispravno priznata i nagrađena.
na isti način. I time svaka stručna, to znači koja se tiče zaposlenja u svijetu, aktivnost može također doprinijeti spram postignuća zrelosti duše. O tome ćemo od sutra i preksutra govoriti. Kako naša zemaljska aktivnost, stručna djelatnost, kad imamo ispravan stav, doprinosi zrelosti duše, zbog čega živimo na zemlji, koji stav mora biti? Koji stav mora biti, a ljudima nedostaje? Od straha da neće imati, oni to zloupotrebljavaju, cjenkaju se. Nije ljubav u tome i zato nisu. A istu količinu rada obavljaju, zamisli to. Meni je ovo fascinantno. Hvala tebi Isus, ako vama nije bitno, ja ne znam što. Pazi, ovo prožima na život. Ovo gdje god se okreneš, a pogledaj se ogledalo, ovo prožima na život. Hvala tebi Isus, ajmo iz početka. U jednu ruku ja doista zahtijevam nesebičnu ljubav spram bližnjega, ali u drugu ruku ova ljubav bi također trebala biti ispravno priznata i nagrađena na isti način i time svaka stručna, znači tiče se zaposlenja u svijetu, aktivnost može također doprinijeti spram postignuća zrelosti duše. Zašto? Jer pritom služim. Nisam došao po novac, nego pomoć bližnjemu. Hvala tebi Isuse. Spram postignuća zrelosti duše, evo ga, ako osoba uvijek stremi bit uslužna njegovom bližnjem ljudskom biću, dok radi. To moramo naučiti. Dok radim, služim u ljubavi bližnjemu. Hvala ti. E onda ću napredovati. Onda nisam na krivom mjestu, jer sam u ljubavi, a to je pravo mjesto. S obzirom da je to stanje gdje mi želimo doći, i kad dođemo u to stanje, onda se umirimo i mislimo da smo na pravo mjesto. U duhovnome vam nema mjesta, ima pravo stanje. I kad uđeš u to stanje, sve stane i umiri se, ali razumijete? Hvala, ovo je odgovor na ono pitanje, znate. Ja bi bio tamo. Ne, prijatelju, trebaš biti u stanju, a ne u mjestu drugom. Hvala tebi Isuse. Ti si kralj Isuse. Dakle, i svaka ta aktivnost u dnevnom zaposlenju, stručna aktivnost, također može doprinijeti spram postignuća zrelosti duše, ako osoba stremi biti uslužna njegovim bližnjim ljudskim bićima, ako sprovodi njegov rad s ljubavlju i na taj način želi ugoditi. Ja sam ovdje sa strane, hvala tebi Isuse, napisao da to važi i za domaćice. Znate da ima žena kojima je služba da je u domaćinstvu i to je uzvišena i sveta služba. Je li tako? Ona može, hvala tebi Isuse, biti cijeli dan loše volje zato što mora nešto napraviti, ne uživa u tome jer ne služi. Preko volje radi istu količinu rada, radi sve lošije volje, ne napreduje jer ne služi u ljubavi. Stoga nije stvar u tome da napraviš ili ne napraviš ručak, nego što ti u srcu. Jel razumijete to? Važi za svaku stručnu aktivnost gdje god da se nalaziš. Stav tvog srca je ispravan. Da li služiš u ljubavi, da li želiš ugoditi, da li želiš biti pomoćan. Ili gledaš sebe i ništa ti se ne da i mrziš sve oko sebe. Razumijete to? Hvala tebi Isuse, jedan napred, drugi nazad. Jedan je s vragom, a drugi je sa Kristom. Ovo je baš bitno za razumjeti. Hvala tebi Isuse, dakle svaka može doprinijeti postignuću zrelosti duše, ako je vršena nesebično ili iz ljubavi, da je pomoć, onda želi ugoditi. Mi moramo preispitati stav našeg srca u onome što činimo i svugdje možemo napredovati. Nije bitno koja je struka, nego stav srca. Dakle, i na taj način želi ugoditi, ako ne obavlja njegovo zaposlenje jedino poradi plaće. To znači jer mora, iz nekog vanjskog razloga. Ako ne obavlja svoje zaposlenje jedino radi plaće. Na ovaj način ljudski suživot će uvijek biti blagotvoran. Na ovaj način jedino. I također jamči stanje spokojstva i mira i izvjestan nedostatak brige sve dok sam ja uključen, kaže naš Bog i Otac koji je ljubav. Samo na ovaj način je mir i spokoj. Ne, hvala Isus. Nedostatak brige među ljudima.
Jer svatko želi služiti, želi ugoditi. Hvala ti Isuse. Ne čini zbog plaće, nego iz ljubave. Ali u tom, hvala ti Isuse, služenju ljubavi On, i On će se pobrinuti da ti ništa ne fali. Hvala ti Isuse, to je obećao. Evo ga. Time je, pazi, time je ljubav za mene i druge ljude bila jasno podupirana. Kad? Kroz takav način života. Jer onda će sve samo po sebi sjest na pravo mjesto, budući ljudi žive njihove živote u božanskom redu. Što će se dogoditi kad smo u božanskom? Sve će samo od sebe sjest na svoje mjesto. Ništa ti neće nedostajati. Ništa. Dok ti ovako stalno nedostaje, čak i kad imaš, stalno si u problemu, stalno si u brizi, stalno si nemiran, je li tako ili nije tako? Kad si u božanskom redu da služiš u svom zaposlenju, tamo gdje je tvoja struka, kad doista želiš ugoditi, pomoć drugim ljudima, ne samo zbog plaće, onda sve sjeda na svoje mjesto. Najbolji si u tome što činiš, ljudi to prepoznaju. Unaprijedete na poslu. Isus je s tobom, mi ćemo raditi sigurno, i zato ću produžiti seminar za jedan dan. Žao mi je, stigle dvije nove objave o tome kako moramo tražiti blagoslov za svako zaposlenje ili za svaki dan na poslu, da nam sve ide, da sve sjedne na svoje mjesto, da smo u blagoslovu, da nema brige, straha. I koliko mi možemo puno raditi, mučiti se bez blagoslova, jer ga nismo tražili, jer smo van reda, i na kraju ništa. Hvala tebi Isuse, pa ćemo produžiti za jedan dan seminar, već ćemo naći gdje ćemo mi to ubaciti, ne brinite. Hvala ti Isuse, ali bilo bi grehota ovo propustiti. Međutim, ljudi su sad napustili ovaj red, nisu li? Sasvim izvjesno. Ljudi su napustili. Mi najprije moramo shvatiti koji je red, a onda se posvetiti danu na poslu i zamijeniti obavezu sa služenjem u ljubavi. I onda smo slobodni, nismo robovi. I onda nam je radost tijekom dana, a ne žalost. To ja želim postići, da ljudi nemaju obavezu, hvala ti Isuse, nego da radosno služe. Isti je posao. Da nisu zavezane, hvala ti Isuse, nego slobodne. Da nisu u muci, nego radosti. Hvala tebi Isuse. Mene se sviđa, evo neki su možda gledali, to je Disneyev crtić, dobio je mislim 4 Oscara, pola je crtić, pola je film, hvala ti Isuse, Mary Poppins, koja je došla na bicikli, letila sa onim kišobranom i došla je babysitterica u jednoj obitelji gdje su dva dječaka bili nemogući i nisu nimalo slušali roditelje. Meni to baš ostalo. I evo nje sad, roditelji su imali neku svoju priču. Ona kaže, idemo se mi u sobu igrati. Dječaci oduševljeni, jer ovih su ih valjda maltretirali, stalno nastali staviti u neku stegu. Idemo se mi igrati u sobu. Oni oduševljeni, evo došli su u sobu. I kaže ona, kad su došli u sobu, idemo spremi sobu. Pa kaže ono, pa rekla si da ćemo se igrati. Idemo se igrati spremanja sobe. Igra se zove spremanje sobe. To ti može biti muka, može ti biti igra. Idemo se igrat. Idemo se igrat, hvala ti Isuse. Idemo se veselit na posao. Idemo služiti u ljubavi, pomoć nekome, dat sebe, proslaviti Isusa. Pa to je totalno drugo ozračje. Hvala tebi Isuse. Pa nije li tako? To je tako sasvim izvjesno. To je tako sasvim. Onda će te promaknuti, vidjet će da ti dobro ide. Hvala tebi Isuse. Evo recimo baš dok sam još radio u svijetu, i kad bi meni trebalo više novaca da bi nekome dao ili da bi nekoga pozvao i da bi mu mogao hvalati Isuse, pokazati bolji način života i da bi ga skrenuo s krivog puta, hvalati Isuse, onda sam ja radio još jedan posao. Ja sam uzeo od sebe. Manje bi spavao da bi više radio, da ne bi gubio na ovom radu, da bi mogao više dati. Hvala ti Isuse, i na drugom poslu kojeg sam radio, nešto sam prodavao, ja bi ovako, ja ti mogu dobro prodati, hvala ti Isuse, ja bi to tako galamio i skakao i vikao i smijao se. Ja bi toliko prodao i toliko sam prodavao da na kraju gazda htio da budemo partneri. Promaknut će te ako sjajiš, ali ako si ti turoban, pokisao, mrzovolja, mrziš sebe i cijeli svijet. Pa prijatelju moj, nisi nikome privlačan, poželjan. Mislim, kako tako možeš raditi uspješno, ja ne znam. Jel ovo razumijete?
Volimo te Isuse. Međutim, ljudi su sad napustili ovaj red u potpunosti. Koji red? Pa evo čitaj, da ne ponavljam sad još 10 puta, više puta, da shvatiš koji je red, da se ti uskladiš. Nemoj ovo lako proći, kao pa znam ja ovo. Međutim, ljudi su sad napustili ovaj red u potpunosti, jer svaka njihova misao i namjera namjerava povećati njihovo zemaljsko bogatstvo. I što god oni činili, tome općenito nedostaje ljubavi za druge ljude, dok je materijalna žudnja vrlo dominantna. Ljudi su, mi ovo stvarno moramo razumjeti, da imamo okvir, pa ćemo pojedinačno sad u danima koji slijede. Međutim, ljudi su sad napustili ovaj red u potpunosti, jer svaka njihova misao i namjera jedino namjerava povećati njihovo zemaljsko bogatstvo, i što god oni činili, tome općenito, jasno da ima pojedinaca, to znači općenito, nedostaje ljubavi za druge ljude, dok je materijalna žudnja vrlo dominantna. To znači da on samo vidi interes. I o tome svi pričaju, znamo da svi pričaju, nije li tako? To se stalno čuje na terenu. To više nije obostrano služenje, nego radije želim se obogatiti na račun druge osobe. To više nije obostrano, da mi je stalo prije svega da ti ugodim, da ja izađem iz tvoje kuće, da ti je radost na licu, a ne da imam više u džepu, o tome govori. Da vidim u tebi čovjeka, brata, da mi je ljubav najvažnija, da mi je ljubav motiv. Rad će biti cijenjen i poštovan. Pa hvala tebi Isuse, pa niko ne pusti majstora doma komu dođe nešto popraviti. Hvala tebi Isuse da ga najprije ne počasti. Znate, već jesi li za rakicu i već mu nešto narežu, tutne mu nešto, ti njemu, on kaže, ne, evo ja znam, recimo meni mami koja je već u penziji, ljudi dolaze nešto napraviti po kući i ono, mene znaju i možda bi joj napravili, i njoj žene starici ili me poznaju, ono kažu, ma ne treba ništa, ona jedno, ne možeš. A ljubav se želi uzvratiti tako. Hvala tebi, pa nije li tako? Tako je sasvim izvjesno. To više nije obostrano služenje, nego radije želim se obogatiti na račun druge osobe. I karakteristika skoro svakog zaposlenja je da se na nje često gleda kao na prihod, a ne kao na pomoćno uravnoteženje. Sjećate se kako smo počeli? Meni fali, ti imaš, ja imam, te ti nemaš, i tu se mi poravnamo. Ljubav dijelimo, služimo, blago nama, Isus radostan, ljubav, hvala ti se, koračamo prema cilju. I karakteristika skoro svakog zaposlenja je da se na nje čisto gleda kao na prihod, a ne kao na pomoćno uravnoteženje, gdje je to potrebno bližnjim ljudskim bićima, gdje je potrebno da se poravnamo. Ja imam što ti nemaš, ja ti dolazim radostno dati. Pazi, rad svake osobe je u velikoj mjeri postao proizvod za cjenkanje. I čak radu za mene i moje kraljevstvo često nedostaje nesebične ljubavi. Čak se ovaj rad, znači kao duhovni rad, dušebrižništvo, često smatra za jedno zaposlenje koje je jedino obavljano poradi prihoda. Znaš, ako mi ne platiš, pa neću se ja duhovno s tobom baviti, prijatelju. Pa ima zato i cijenik. Hvala ti Isus. Pa je li tako? E to nisu sluge. To su sluge svijeta. I rade za plaću. Ste razumjeli? Čisto da znate razluđe. To nisu sluge gospodnje. Oni ne služe njemu. Oni rade za plaću. Volimo te Isuse, razumijete ovo? Hvala tebi Isuse. I gdje materijalne misli i naklonosti prevladavaju, nikakav duhovni blagoslov, nikakav duhovni napredak neće biti ostvaren. I ovo također, pa logično, objašnjava duhovno nizak stupanj koji je doživljen od strane čovječanstva u ovim posljednjim danima. Što? Po samo materijalno usmjerenje.
A jedino kroz nesebično služenje ljudi rastu i razvijaju se. Ljudske se misli jedino okreću oko materije i time moj protivnik koristi njegov svaki utjecaj na njih. Čisto da znamo, tko ide ovom stazom, on je u vlasti protivnika, zaslijepljenje i na putu je propasti. Drugim Korinčanima 4, stihovi 3 i 4. Bez obzira koliko on sladak bio u sobi, hvala ti se koliko slatko riječi. Tko ne slijedi Isusa na stazi nesebičnog služenja, on je na krivoj stazi. On služi protivniku, duša mu je u mraku, pun je grijeha. Ponavlja pad u velikoj opasnosti da opet propadne. Nemate tri gospodara, hvala ti Isuse, tri puta, nego imate dva gospodara, dva puta i nema nesvrstanih. Ljudske se misli jedino okreću oko materije i time moj protivnik koristi njegov svaki utjecaj na njih, jer materijalni svijet je njegov svijet. Pa tako kaže gospodar ovog svijeta, sad smo citirali Korinčane, drugi Korinčani 4, 3 i 4. I sva materija, duhovna supstanca koja je daleko ispod ljudskog bića, i ova je za čime ljudi streme i što se događa na kraju dana ili na kraju svijeta koji je pred nama i propasti bezbožnih ljudi, postaće materija za kom su žudili, ukrutit će se, izgubit će svu duhovnu snagu jer su je zloupotrijebili, ljubili su materiju, postali su materija, najgora sudbina, prognanstvo u materiju. Hvala ti Isuse. Zamisli to. Ako bi oni sebe mogli razdvojiti od materije, onda bi pomoćna ljubav mogla sebe izraziti i miran sklad bi se mogao također prepoznati na zemlji. I ljudi bi udovoljavali njihovom stvarnom zadatku na zemlji, koji je, pa evo sad smo rekli, da iskupe sebe ili spase sebe kroz pomoćnu ljubav. I ljudi bi udovoljavali njihovom stvarnom zadatku na zemlji. Ipak ljubav se ohladila među ljudima i prema tome moj protivnik ima veliku moć i pohlepa za materijalnim bogatstvom nastavlja rast, što se kraj više približava. Pa ipak ljudi koji nesebično uzimaju obzir njihove bližnje i svoju snagu stavljaju njima na raspolaganje, koju snagu? Koju dobijaju kao milost. To je jedino pravilno iskorišten upliv božanske snage. To jedino je skupljanje duhovnog blaga, da taj život koji percipiramo u našem prirodnom iskoristimo za pomoć bližnjemu kroz nesebično služenje i jedino to prenosimo u ono strano kao život. Ipak ljudi koji nesebično uzimaju obzir njihove bližnje i svoju snagu stavljaju njima na raspolaganje će biti dvostruko blagoslovljene, premda oni neće steći zemaljska bogatstva. Njihovo duhovno bogatstvo će biti golemo i ostaće kad su sve svjetovne stvari iščezle, a samo što nisu. Jer nitko neće biti sposoban uživati njegova vlasništva još puno vremena i jao si ga onima koji nemaju nego zemaljska bogatstva za pokazati. Njihova će žudnja za materijom biti ispunjena. Oni će sami postati materija. To je knjižica broj 44. Posljednji sud, ponovno prognanstvo u materiju, na kraju dana. Kraj za našeg doba blizu je i zato oni očekuju od nas da se okupljamo, bodrimo jedni druge na ljubav i dobra djela, da ne propuštamo sastanaka kao što običaju nekih. Hvala ti Isuse, sam si preslab za svijet. Po Hebrejima 10:24-25. I jao si ga onima koji nemaju nego zemaljska bogatstva za pokazat. Njihova će žudnja za materijom biti ispunjena. Oni će sami postati materija i jedno beskonačno dugo vrijeme će proći prije nego će biti iznova oslobođeni iz njihovog tvrdog zatočenja. Misli se materije nove zemlje kojem su oni unatoč tome
zatočenju, ponovnom zarobljeništu, bili težili njihovom vlastitom slobodnom voljom. I prema tome će također primiti sukladno njihovoj volje. Amen. Ovdje ćemo stati. Ne budete lude, nego mudre. Spoznajte kako usmjeriti svoju volju u ove posljednje dane. Koja je svrha života? Hvala te Isuse. Zašto živimo na zemlji? Koji je božanski red? Nemojte živjeti nepromišljeno. To je put u propast. Nastavljamo sutra točno gdje smo stali. Volimo te Isuse, hvala ti na ovoj riječi večeras. Amen.